U poduzetničkoj zoni Vinež gradi se na sve strane. Labinjani će u siječnju 2020. godine biti bogatiji za još jednu proizvodnu halu. Riječ je o velikom projektu tvrtke Danieli Sistek, koja uskoro završava izgradnju nove hale. Vrijednost ove investicije je oko 2,5 milijuna eura. Kompletna investicija nove proizvodne hale ostvarena je vlastitim sredstvima, istaknuo je tako direktor tvrtke i dodao kako je inače tvrtka Danieli Sistek specijalizirana za rješenja u automatizaciji, to jest izradu softvera, elektrorješenja i puštanje u pogon naprednih sustava za upravljanje postrojenjima. Tvrtka Danieli Sistek na ovom području djeluje od 1994. godine. Sjedište su u Labinu otvorili 1999. U Hrvatskoj trenutno broje 282 djelatnika, a u novoj tvornici zaposlit će 10 novih djelatnika. Zašto smo odlučili proširiti? Znači, tvrtka je osnovana ovdje u Labinu na bazi postojećih industrijskih kadrova i elektrotehničkih kadrova, znači jer tu postoji snažna tradicija u proizvodnji i razvoju ovakvih asortimana. Naša tu pozicija ima veliku komparativnu prednost, zato jer je sjedište korporacije u Italiji, tako da tu su velike prednosti, znači s jedne strane lokalne radne snage koja ima iskustvo i tradiciju, a s druge strane poznavanje naših partnerskih mentaliteta. Znači, mi imamo izuzetnu suradnju sa Italijom i na tome se zapravo osniva naš razvoj. U proteklih 20 godina tvrtka je sudjelovala u više stotina projekata industrijske automatizacije i kontrole procesa širom svijeta. Otvaranje nove hale veseli nas jer znamo da tvrtka dobro napreduje, a širenje proizvodnje donosi i nove izazove, nadodao je tako Košmer. Znači, ova hala je zapravo predviđena da bi se u njoj radili najmoderniji elektromotorni upravljački uređaj kako bi povećali našu konkurentnost na međunarodnom tržištu. Ono što bi možda bilo zanimljivo reći, znači tvrtka Danieli, odnosno grupacija Danieli, u vlasništvu njenom je i nekadašnja željezara Sisak, to se danas zove ABS Sisak, i unutar tog pogona sada se upravo je pušteno u probnu proizvodnju, probni rad i jedan patentirani sustav za taljenje čelika, jedinstven u svijetu, i na bazi toga zapravo očekujemo jednu izuzetnu, neću reći revoluciju, ali očekujemo jednu veliku promjenu i prodor na tržište koje do sad nije imalo nešto ovako.